Poštovani gospodine gradonačelniče, čast mi je što smo ponovo zajedno nakon vašeg lijepog dana grada Crikvenice kada smo inaugurirali ove sadašnje dane, ove sadašnje istraživačke radove i kada ste vi kao općina tada zaista dali riječ da će se istraživanja nastaviti i da će se otvoriti muzej. Ja vam zaista ovom prigodom čestitam na održanoj riječi što se baš često puta ne nalazi i posebno mi je drago u ime svih naših kolega i nazočnih i onih koji nema da će sada biti Crikvenica jedan jaki referentni punkt i arheološki, ali i promotivno-turistički i gospodarski. Posebno mi je drago i dozvolite da pozdravim organizatore, kolegicu Gordanu Lipovac koja me pozvala, na pozivu je zaista zahvaljujem, direktoru instituta, profesoru Tomičiću, ovdje nazočnoj gospođi Mirjani Sanader, pročelnici odsjeka kojom zahvaljujem i kojoj čestitam na jednoj krasnoj knjizi. Nisam imala prigodu biti na dodjeli nagrade, ali ovom prigodom vjerujem da svi dijelite sa mnom vaše mišljenje i jednako tako svim cijenjenim ovdje kolegama, kolegicama i članovima poglavarstva i građanima grada Crikvenice. Ono što bih htjela podvući prvenstveno je da nema sprege između grada, građana i svih onih koji utječu pa i malo na bilo kakve odluke, ne bi bilo niti ovih zahvata. Imam veliko iskustvo radeći na terenu tijekom 40 godina svog arheološkog djelovanja i znam da ima sredina koje bi mogle pomoći, ali ne pomažu. Ima sredina koje to ne razumiju iz različitih razloga, ali ima sredina gdje se komplementarno, znanstvena svijest, znanstvena volja i jednako tako lokalna sredina koja želi nešto novo na svome području na neki način krasno slažu i gdje se ovakvi rezultati valoriziraju, cijene koji urode i ovim sadašnjim danas našim susretom. Ono što još mislim da nije istaknuto, a trebalo bi reći da je ovaj skup zahvatio i jednu drugu djelatnost, a to je i staklarska proizvodnja, jer govorimo o keramičarskoj koja je za ovo područje zaista jedinstvena i mislim da će dovesti do novih rezultata, ali komplementarno na području trgovine i proizvodnje roba u antičkom svijetu je staklo bilo također nezamjenjivo. To naglašavam zbog toga što je ovo prvi skup koji povezuje keramičarsku proizvodnju i staklarsku proizvodnju kao jedno zajedničko, da kažem, gospodarsko i proizvodno obrtničko dobro koje je našlo svoje puteve da sa područja sjevernog Jadrana i srednje Dalmacije radijalno zrači svojim trgovačkim i proizvodnim putevima u zaleđe, ali jednako tako po cijelom Mediteranu. Prema tome, ovo je zaista jedan jedinstveni spoj koji će donesti nakon ovih susreta vjerojatno i druge rezultate, ali mislim što je bitno da će biti poticaj za daljnja istraživanja koja su sporadično se vodila, iznosila na pojedinim kongresima obzirom na teme koje su bile, ali nisu nikad ovako komplementarno ovdje zaokružene i mislim da je to fantastična i sjajna ideja koju treba pozdraviti. U svakom slučaju ovaj skup ovdje na ovome području valorizira jednu zonu, jednu regiju, jednu djelatnost koja baš na području Crikvenice, pa moram reći i Rijeke, nije bila arheološki zastupljena. Arheologija se uvijek tretirala u Istri, Srednjoj Dalmaciji, Zadar, Split i normalno gore sjeverna Hrvatska. Ovo je uvijek tako, bila jedna zona koja se priljubljivala ili Istri ili Srednjoj Dalmaciji, a sada ovim otkrićem u Crikvenici mislim da postaje jedna zaista promotivna zona koja će spikivati, dakle koja će poticati možda i nas, da kažem, sa lijeva i sa desna, da krenemo i da nastavimo još žustrije raditi i mislim da više neće biti lakune, nego ćemo komplementarno u lancu svi zajedno djelovati, što je također velika stvar za napredak arheologije i kao struke i kao znanosti. Crikvenica je dobila jednu šansu. Jako je mnogo uložila, istraživanja su skupa, to nije jeftin posao i zaista u sprezi lokalne samouprave, znanosti, Ministarstva kulture, danas sutra možda i nekih međunarodnih fondova će zaista ovo se moći urediti na reprezentativni arheološki park. Otvoriti jedan muzej također nije lako, nije jednostavno, za kulturu se baš ne nalaze niti razumijevanje niti sredstva i jedna sredina kada odluči valorizirati nalazište danas sutra kao arheološki park i kada odluči otvoriti muzej, mislim da vidi neke nove stremljenja, neke nove spoznaje u svojoj turističkoj i inoj drugoj ponudi i na tome im treba čestitati. Stoga, gospodo, ovdje sa područja Crikvenice, gospodine gradonačelniče, gospođo Goranko Lipovac, koja ste zaista uložili sa cijelim svojim timom, ja vam čestitam veliki napor da uopće prvenstveno otkrijete, očistite, arheološki prezentirate i uvjerite dakle lokalnu samoupravu da je nešto vrijedno,
Svima vam čestitam i želim vam puno uspjeha u radu. Hvala lijepa.